먼저 어디가 바로 그 마네이 버스를 말고 말아도 말고 마네이 Da li se ovo očekivalo? Ja sam Ante Bojić, jedan iz trenera. Ovo je bilo 5,5 godina, druga borba u Arenimu, oba puta ovdje pobjedio. Znači, ovo je čast. Do sad je bio dosta osporavan po cijenjima. Ali mislim da je danas dokazao sve. Ovim putem zahvaljivamo se Mateju Grabovcu što nas je pozvao na ovu koridu. Josipu Ribičiću Kumanu na fer i korektnom borbi i ponašanju. A prije svega pozdravljamo ja, Tomo i ova naša ekipa. Jednog velikog gospodina koji je tvornica bikova vodača. Od kada ovaj medalja potječe, a to je Adisa Omić. I ta raca i krv to ne faliva, prijatelj moj. Toliko za i put. Što se tiče medalja, 850 kila kogod želi. Koliko znači pobjeda u gostima ovdje na dvije? A vidiš sve, moj Čigoja. Sve vidiš što znači pobjeda. Ovo se ne može platiti, tiči. Što za tebe znači ova pobjeda na domaćem terenu? Kumana prošlu godinu dobit, ove godine dobit, šta treba više? Kumana nije lako dobit, to je sportista, dobre bikove stalno ima, šta, ja ne znam šta više treba. Te godine napunio u treći mjesec. Odakle potiče da publika zna? Iz Omića štale, iz Omića štale.